Radio Roman Sunčana Škrinjarić, Kazališna kavana Ulomak četvrti Danila je Edina trudnoća porazila. Nije posumnjao u svoje očinstvo, ni izrekao ništa slično. Znao je da mu nasmrt preplašena djevojka pripada dušom i tijelom. Bojao se njene prevelike pogubne strasti, nije želio dijete. Upijala se u njega divlje očajnički, morao je pobjeći od nje na vrijeme, plašio se nesreće. U njihovoj ljubavi nije bilo šaljiva tona, samo turobni divlji dočeci i nijemo predbacivanje, samo grčeviti opasni zagrljaj na kraju. I takvoj djevojci, odano je do krajnje poriznosti, morao je reći da ne smije i ne može roditi njegovo dijete. Neću abortirati. A to je nemoguće, ludice. Tu je zdravlje u pitanju. Zatim, taj, tu, taj tvoj otac. Pa rekao sam ti da sam oženjen. Ništa ti nisam zatajio. Na godinu završavam fakultet i vraćam se porodici. Kako ti nije jasno, mala, moram odraditi stipendiju. Idi, nestani, ostavi me na miru. Pusti me da živim kako ja hoću hoću dijete. Nikoga nemam, nikoga neću nikad imati. Gluposti, mlada si, sve pretovom. tobom. Zar znači želiš budućnost uništiti jednom ludošću? Slušaj, medice, sokolica crna, sve ću učiniti za tebe. A želim te sačuvati od nevolja i ljudske pakosti koju nisi dorasla. Tebi nije ni do koga. Uvijek si samo sebi važan. I ne voliš ni mene, ni svoju ženu, ni bilo koju od onih famoznih iz Kavkaza. Ali ja želim dijete. Ja znam da bi bilo samo moje. Zamisli kako bi bilo lijepo, tamno puto i krupno s tvojim očima. Danilo se strese. Već sama pomisao na živo dijete ga je užasnula. Mora se toga riješiti odmah, što brže, to bolje. Izletio je iz sobice, nije više želio slušati sanjarenja lude. Morao je nekako privoljeti na bobačaj. Nije želio dijete od poremećene nesretnice. Vezali bi ga za cijeli život, nikad se ne bi oslobodio njena plačnog i optužujućeg lica. Abortusi nisu bili dozvoljeni, sve se obavljalo tajno, kriomice. Operiralo se na kuhinskim stolovima, u sumnjivim predratnim ordinacijama i naravno sve bez anestezije. Danilo je sada dolazio svakog dana, postao je umiljati mek, ali i uporan. Sve je činio da svoju podatnicu dovede na ginekološki stol. To će obaviti absolvent medicine, pouzdan prijatelj, uz malen honorar. Nekoliko puta je odgađan Edin hod po mukama. Izvršilac kazne je u zaludu čekao. Izbijale su užasne svađe u sobici. Na kraju student izgubi strpljenje, nasrne na djevojku i silovito i okrutno. Prokleta koju neću to djete razumješ li? Poslije je sve išlo lakše. Eda dozvoli da je povede absolventu do izribanog kuhinskog stola kao životinju na klanje. Koračala je tupo automatski. Život joj se završio tim činom. Sve poslije bit će samo tavorenje. Povrijeđena u svom ženstvu nije više mogla ni plakati. Poslije ljubavne avanture s Tonijem, Mija je odlučila da sasvim napusti grad jednoličan život s profesorom književnosti nije ju privlačio. Nije imala snage da se bori s ključarevom vitalnom obitelji. Preko noći mi je odrasla, rano je prestala očekivati, pomirila se s vlastitom osrednjošću. Sudbonosan susret nije se desio, sve je bilo ravno, sivo. Izabrala je bijeg. Njena karijera u filmskom studiju nije završila slavno. Nikakva ponuda, nikakva utješna uloga na filmu nije shvatila da je odlazak iz grada u manje mjesto također opasna ludost. Svoj kakav takav status sustanara mijenja za postanarsku sobicu. Ali bila je mlada, mislila da će joj nova sredina pružiti više, očekivala je smirenje u malom kazalištu. Nije se bojala tjesnih kamenih uličica, ni crnih zlokobnih starica podvezanih marama. Sve iz daleka izgledalo ljupko i čisto. Posljednje večeri Ivona je obuhvatila pogledom prisan prostorom kojim je nekoliko godina vladala. Već se šuškalo da je angažiran arhitekt prema čim će nacrtima stara kavana promijeniti izgled. Ivona neprimjetno pomiluje svoj stol, izmijeni s advokatom nekoliko konvencionalnih fraza već misleći na putovanje. Žuta spavačica od Batista, najnježnije čipkaste gačice, zatim disanje u zajedničkoj, prostranoj postelji. Manjka će joj ovo mjesto tako čudesno. Ljudi koji dolaze i prolaze. Spavat će dugo, isprava neće izlaziti. Sate će provoditi u kupaonici dok on bude na poslu. Kupat će se s uživanjem u bogatoj pjeni, ogledati u svim zrcalima, promijenit će boju kose, otići u kozmetički salon. I ona se nadala da će uživati u sigurnosti koju će joj pružiti položaj njena muža. Danilo se u hodu mimo išao s Ivonom bila je ona od rijetkih koje su izmakle njegovoj neiscrpivoj mužjačkoj energiji. Osvrnuo se za njom sasvim spontano, nije mogao znati da im je to posljednji susret u predvorju Kavkaza. Otkako je drastično prekinuo s Edom, osjećao je i olakšanje i nelagodu. Priprost u svojim čuvstvima nije bio sasvim pokvaren, priviđala mu se grubo ostavljena djevojka nijemih optužujućih očiju. Znao je kako bi bilo opasno vratiti se, zato je pomno izbjegavao ulice kojima je prolazila, izbjegavao ju je iz daleka. Domalo je počela dolaziti sa starim komunardom, kog su na neko vrijeme pustili iz ludnice. Smjestili su sobičak, gvozdeni krevet, Eda se užasavala očeva prisustva, pa je često znala prespavati u domu staraca zbog noćnog dežurstva. Optuživao je grubo, nemilosrdno. Svaka sklonost u udobnom, raskošnom životu bila je po njemu smrtni grijeh. Tata nije volio mladost. Bila je previše drska, bučna, samouvjerena. Svaki će odgovarati za svoje čine prema krivici kada bude došlo pravo vrijeme. Ima jedna stara partizanska parola. Mi možemo sve što hoćemo. Držimo se te parole i savladajmo sve što koči razvitak i napredak. Pa ništa se ne smije prešutjeti. Kritika i samokritika, to je najvažnije. A što se tiče anarhije, a da toga još ima. Pa ne možeš činiti sve što ti se prohtije. Potrebna je disciplina. I molim te, nemoj donositi previše hrane iz doma. Neću da uzimaš potrebnijima, razumiješ? Ali tata i nama je potrebno. Ne možemo do ostati u ovoj sobici. Strašna je ponižavajuća. Ljude, ne treba maziti. Mnogi velikani stvarali su u težim uslovima. Vodili borbu za ovakve kao što si ti. Ne smijemo se predati, jedice. Banda se uvukla u vrhove, ali ja ću ih istjerati. Tvoj tata se ne plaši. Htjeli su me uništiti u ludnici razoriti mi um. Smeta i moj glas. Bodem gdje su najosjetljiviji. Ja. Ipak predvečer odjeven u radnički kombinezon i s otrcanom aktovkom pod miškom, nehajni se stradalnik opuštao i svraćao u obližnje jeftine krčmice. Eda ga je bezvoljno pratila. Posljednja postaja bio im je Kavkaz i u njemu često susret s pjesnikom. Započinjali su duhoviti dijalozi začinjeni sentencama. Tempora, mutantur, pa nije sada vrijeme za pjevanje ptičica božih. Počistiti treba sve, a najprije one gore što se ugnijezdiše u židovskim vilama. Poslije tatinih riječi znao je zavladati muk, neugodan pajac, edi je politika bila strana čeznula je samo za ljubavlju željela je ponovno prisan tjelesni dodir kojeg je doživjela s danilom a danilo on je iznenada shvatio da su mlade godine potrošene postat će običan prosječan inženjer koji je dugo studirao zatvorio je kovčege platio posljednju najamninu na brzinu se pozdravio s gazdaricom njegov dolazak bio je bučan i razmetljiv a odlazak tih i neprimjetan i to nije završavao svoj studij Stari je postajao sve neugodniji. Otkako ga je Mija napustila, student više nije nalazio zadovoljstvo u razvratu. Odlazio bi koji put pod prozor njene sobice i zaticao umjesto nježne djevojke dva nemila poprsija ključarevih kćeri. Mija je morala ostati u malom kazalištu, gdje je najprije igrala sobaricu u tri tuceta crvenih ruža. Navečer poslije predstave odlazilo se u stari hotel s kavanom, u kojoj se moglo plesati. Mija je bila nova i imala je gomilu plesača razne dobi. Svi su željeli dotaknuti mladu glumicu koja je prije dolaska u Gradić nešto radila i na filmu. Plesao se bugi vugi, studenti su bili najžešći i najsmjeliji plesači, ali očekivalo se da Mija odabere nekog zrelijeg i imućnijeg zaštitnika. Mija je našla mladića s kojim se najbolje slaže u plesu, pa ne prestano s njim pleše. To izaziva zavist i bijes ostalih osobito kad je dobila naslovnu ulogu u američkoj komediji sve se kolegice okrenuše protiv nje no zaredale su probe pa je mija imala sve manje vremena na premijeru su stigli svi koji u malom mjestu drže nešto do sebe svi su željeli prisustvovati velikom činu propasti ili uspjehu došljakinje jedino se stara krojačica i garderobjerka potrudila da se mija u svojoj odjeći osjeća što ugodnije djevojka se tresla od treme a ljubomorna, starija kolegica Neva više nije gledala ni pozdravljala. To je uzdrmalo djevojčine živce, načelo njeno i onako krhko samopouzdanje. No, predstava je započela. Stigao je kritičar iz glavnog grada. Djevojčina prva pojava na sceni ugodno se dojmila, vješta ruka krojačice istakla je ljepotu stasa. Neva joj je pripremila pakosnu zamku. U dijalogu smijom izmijenila je odjednom tekst, obrnula redoslijed riječi, nije odgovorila na repliku. Ipak mija se snašla. Obratila se svom zaručniku između njih započne duhovit skladan dijalog. I tako je predstava završila. Nije to bio blistav uspjeh, ali ni otužna propast. Publika je kretala prema izlazu dobro raspoložena, cvijeće je stizalo na pozornicu, mija je pozdravljena sasvim dugim i srdačnim pljeskom. Kritičar je poslije svega sročio blago izvješće i stakao lijepu pojavu mlade glumice. Poslije predstave svi se slučiše u hotel, na ples. Sve je prošlo ipak bolje nego je Mia očekivala. Predstavi je prisustvovao neočekivan posjetilac. Toni, otkud ti ovdje? Pa kako si me pronašao? Mi je teško pronaći slavnu divu. Bio sam u teatru na predstavi. Bila si sjajna. A kako se znao? Kavkaz te očekuje. <laughs> Izgleda da su ga sve boginje napustile. Nako <laughs> pjesnik umre, nestaće i mudrih pijanaca. A, znaš, teško mi je bilo kad sam ugledao one dvije zlotvornice na tvom prozoru. Možemo li poslije tebi? Ovdje mi je Gazdarica stara djevojka. Nikakve posjete nisu dopuštene. Ipak je dobro što sam otišla. To ćemo tek vidjeti. Nježno privije djevojku uzase. Bilo je uzbudljivo doticati se i spoticati se po grubom kamenjaru što se bjelasao na mjesečini. Rukama su dirali nemirnu vodu, ljubili se slanim cijelovima. Mija osjeti iznenada težak umor. Mladić je gotovo na rukama donese do njena stana. Doviđenja do, do sutra. Šapne i utisne poljubac na Mladićev obraz on je ne pokuša slijediti do sobe. Mija se polako penjala uzvojitim stepenicama do posljednjeg kata, odjevena se srušila na postelju i odmah utonula u tvrca. Slušali ste četvrti ulomak radio romana Kazališna kavana Sunčane Škrinjarić. Prema istoimenom dijelu za radio priredila Mejra Vindakijević. Urednik Miroslav Mađar.